Poštovane gospođe, gospodo, predstavnici medija, novinarke i novinari, pozdravljam vas i zahvaljujem što ste se odazvali na današnji okrugli stol kojega zajedno organiziraju Klub zastupnika Hrvatskih laborista Stranke rada i Ženske fronte za radna i socijalna prava. Najprije da obavim ono što su mi napisali da vam moram reći. Molba dijela medija je kad govorite da uključite mikrofon jer žele snimiti, nemojte to zaboraviti, da ostanete nesnimljeni. Drugu zadaću sam dobio da otvorim i dam kratki uvod za današnju raspravu, a nakon toga moderiranje ovim okruglim stolom preuzet će gospođa Ana Marija Tkalčec iz CESI-a i nadam se da u svom uvodu neću ništa zabrljati i pokvariti vaše pripreme koje ste si za ovu temu napravili. Osjećajte se ugodno, komotno i spontano, jer obično tako dolazimo do najveće kvalitete i posebno zahvaljujem pravobraniteljici za ravnopravnost spolova, gospođi Višnji Ljubičić, što je također danas s nama, jer vjerujem da će ona iz svog profesionalnog iskustva imati niz dobrih sugestija i za nas u Saboru, koji bi trebali popravljati neke zakone, što ide jako teško, ali i poruka civilnom društvu. Umjesto teoretskog uvoda i nabrajanja problema, zakona, sukoba, ja ću za uvod iznijeti samo tri primjera, a nijedan nije stariji od desetak dana, s kojim se susrećemo ne samo ovdje u Hrvatskom saboru, nego u društvu i medijima u cjelini. Rad duži od 40 sati tjedno ili 48 po sadašnjim odredbama zakona o radu, a po novom 56 do 60 sati tjedno ili, da to prevedem svima razumljivi govor, 16 sati dnevno, ako poslodavac tako naredi. U djelatnostima gdje je zaposleno naročito puno žena, kao što su trgovina, ugostiteljstvo, turizam, tekstil, koža, guma, obuća, je postalo redovito. Ne iznimka, nego redovito pravilo. Redovito pravilo je da se radi subotom, nedjeljom, blagdanima, a takozvano plaćanje prekovremenih sati tu u tim djelatnostima je nepoznati pojam, a preraspodjela radnog vremena gotovo nemoguća, jer preko 80% tih žena, tih ljudi imaju ugovor na određeno vrijeme koji se uvijek raskida taman onda kada bi trebala uslijediti preraspodjela odrađenih sati. Međutim, nije samo to problem. Hrvatska nema razvijene društvene servise koje bi omogućavale ženama koje moraju raditi u takvim okolnostima, pa primjerice dječji vrtići ne rade ni subotom ni nedjeljom, ni kasno na večer, a društveni servisi zbrinjavanja roditelja koji su na skrbi onih koji imaju sreću da još uvijek rade, gotovo da i ne postoje kao dnevno zbrinjavanje. Naravno da pitanje obitelji i odgoja djece u takvim obiteljima stvara dodatni problem i sad dolazimo do sukoba dvaju resora izvršne vlasti. Jedan resor u Hrvatskoj priprema pronatalitetnu politiku, a drugi resor nalaže ženama da rade 60 sati tjedno ili 16 sati dnevno. Hrvatska nema problem u obitelji s trećim, četvrtim ili petim djetetom. Hrvatska ima ozbiljni problem s prvim djetetom u obitelji mladih zaposlenih. Nikakve novčane naknade i nagrade koje samo zbog lokalnih izbora daje dio čelnika, općina, gradova i županija, tu stvar ne može popraviti. Drugo, i ovaj zakon o radu, ali javni govor članova vlade govori da propise moramo mijenjati i liberalizirati tržište rada kako bi lakše poslodavci otpuštali, a da se mladi lakše zapošljavaju. To između ostalog podrazumijeva i takozvanu teritorijalnu migraciju radne snage.
Dakle, da se nezaposleni iz grada sele u grad. Pa kako to radi naša izvršna vlast na jednom primjeru? Hrvatski zavod za zapošljavanje po dosadašnjim propisima podmirivao je troškove preseljenja takve obitelji u iznosu od 50% troškova. Po novom prijedlogu maksimalni iznos naknada troškova preseljenja zbog zaposlenja limitirano je na 1000 kuna. Ali to nije sve. Tu naknadu ostvarit će samo pravo oni koji sele, dakle imaju teritorijalnu migraciju, ako imaju ugovor na neodređeno vrijeme. Dakle, određeno vrijeme, teritorijalna migracija, ugovor o radu, za taj resor izvršne vlasti nije dovoljno da im se podmiruju troškovi preseljenja. Iz toga se vidi iskrena namjera što se zapravo krije u svim tim promjenama. I na kraju treći primjer. U Hrvatskoj status kada stranac, a sad govorim o strankinji, dođe u Hrvatsku živjeti zbog spajanja obitelji ili se žena uda za državljanina Republike Hrvatske, da bi dobila dozvolu stalnog boravka, prije toga mora imati dozvolu privremenog boravka 5 godina. I tek tada stječe uvjete za podnošenje zahtjeva za stalni boravak i državljanstvo. Međutim, ovih 5 godina privremenog boravka ne može se prijaviti na Zavod za zapošljavanje kao nezaposlena osoba. Ona za Zavod za zapošljavanje ne postoji. A došla je u Hrvatsku, sklopila brak, namjerava ostati živjeti u Hrvatskoj i zasnovati obitelj. Ali to nije sve. Da bi imala zdravstvenu skrb, sama mora plaćati zdravstveno osiguranje. U ovom trenutku podaci ili primjere koje ja imam, to je 357 kuna mjesečno. I ta žena ostane trudna i traži porodnu naknadu. E ne može. Jer nema dozvolu stalnog boravka, nego samo privremenog boravka. Nije nezaposlena jer se ne može prijaviti na Zavod za zapošljavanje, jer njihovi propisi to sprječavaju. I tako te žene gube 2660 kuna mjesečno, ne ostvaraju pravo na to. Drugi 6 mjeseci 1663, a Zavod za zdravstveno osiguranje je odgovorio, ako zdravstveno osiguranje ide na teret roditelja, oca, koji ima stalni boravak i državljanstvo, jedino pravo koje će ostvariti jednokratna naknada za rođenje djeteta 2328 kuna. Zato ne razumijem zašto dva resora koji uređuju prava nezaposlenosti i rada i oni koji uređuju pravo boravka stranaca koji nisu po putovanju kroz Hrvatsku nego namjeravaju ostati i radi se o spajanju obitelji, ne mogu usuglasiti propise da tu obitelj tretiramo kao obitelj, kao i svako drugo. I dok god imamo takve raskoreke u različitim resorima, ni najbolji zakone nam neće pomoći, jer se oni očito ne pišu da bi ljudima pomagali, nego da bi im zakomplicirali život i neka prava učinili što teže ostvarili. I završavam rečenicom, po meni ćemo biti normalno društvo, kada o pravima žena i borbe za njihovu realizaciju budu predvodili muškarci.